poziv za listo je bio negdje pod kraj 3. mjeseca i trajao je cijeli 4. mjesec. Do sad je pristiglo negdje oko 700 prijava. To je znači, puno. To je puno. One se još nisu obrađene, obzirom da na veliki broj. Najveći broj je stigao u petak, na zadnji dan je došlo vjerojatno preko 300. Znači čekali su ipak 5 do 12. Da, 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 naravno, uvijek je to zadnji dan, kak je za sve. Znači, 300. Oko 700 bude, točan broj budemo znali kroz koji dan kada se obrade do kraja ovoga upisi prijavljeni. Mm-hmm. I sad kad usporedimo broj zainteresiranih koliko se prijavilo i broj dostupnih stanova, kakav je tu omjer? Pa omjer nije baš dobar, jer obzirom da smo mi planirali, znači mi smo, prvo smo mi radili anketu 9. mjeseca prošle godine gdje je bilo zainteresiranih 330 osoba. I na temelju toga smo mi onda napravili idejno rješenje koje je obuhvaćalo 180 stanova, znači maltene 50% prijavljenih, tako je to po pravilima POS-a. E sad, obzirom da je to 700, morat ćemo još do nekakvih 350 još smislit